나는 그렇다죠. Ovdje u Vukovaru moji kolege iz vlade demokratskog jedinstva Hrvatske ratne vlade za čije vrijeme postignuta samostalnost i međunarodno priznanje došli smo ovdje da se poklonimo žrtvama naše slobode ovdje u Vukovaru koji je potrpio velike i ljudske i materijalne gubitke u toku Domovinskog rata, koji je na neki način pomogao Hrvatskoj da skupi snage, skupi vojsku, oslobodi svoju zemlju do kraja i završi operacijama u Kninu. Ovom prilikom odemo počast svim poginulim, ne samo ovdje onima u Vukovaru, nego i onima na drugim bojištima u Hrvatskoj, od Škabrnje, od Knina, od Gospića, od Petrinje, od Dvora na Uni i mnogi drugi bojišta na kojima se nalaze kosti i krv naših junaka koji su dali za ovu zemlju, za našu slobodnu Hrvatsku državu. Tako da današnjim danom ta počast koju mi dajemo njima je samo mali znak pažnje za sve ono što su oni učinili u to vrijeme dok smo mi bili u isto borbenoj formaciji stvaranja Hrvatske. Neki u puškom ruci, a drugi u organizacijama koje su trebali omogućiti da Hrvatska se oslobodi, da zbrine prognanike i izbjeglice ne samo iz Hrvatske, nego iz naše susjedne Bosne i Hercegovine. Na kraju, ja bi ime svojih kolega, kao što vidite ovdje je i bivši predsjednik Sabora, gospodin Luka Bebiš, ovdje je potpredsjednik vlade, naš uvaženi kolega Pavelić, ovdje je Dražen Budiša, također član naše vlade, ovdje je Bosiljko Mišetić, ovdje su i naši drugi kolege koji su bili u toj vladi. Ima nas manje, ali dok nas ima, dotle ćemo dolaziti u Vukovar, pa makar, kako Budiša kaže, u invalidskim kolicima da odamo počast ovim koji su tu stradali i dali svoje živote za Hrvatsku.